Ostanite do kraja da dobro povežete sliku, da vidite koji su to moji razlozi i zašto sam danas prebacio prvo 4000 dolara na umjenjašnicu, pa 5000 dolara, zašto sam uložio 9000 dolara u ovaj projekt. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ovaj video prvih par sati, stavit ću jedno 3 sata otprilike, će moći vidjeti isključivo članovi ovog kanala. To je moja zahvala svima koji su se učlanili i tako ne kupovali informacije ili kupovali dojave i tako dalje, s tim se ne bavim, to ne postoji za mene u ovom svijetu, nego članovi su oni ljudi koji su odlučili podržati razvoj ovog kanala, koji su odlučili reći, ajde idemo se učlaniti da podržimo to tih njegovih nekad 15 sati dnevno, nekad 18 sati dnevno, sve to što snima i sve to što radi i moja zahvala recimo, evo ovaj video da vi vidite prije ostalih, da li će vam ova informacija možda ako je znate prije ostalih zaraditi neki novac, ja zaista ne znam. Dobro pogledajte što sam iskopao, dobro pogledajte što sam nanjuškao, dobro procijenite koji su to moji razlozi zašto sam ja uložio u ovaj projekat. Ozbiljan novac danas i zašto ja mislim, osobno nije financijski savjet, nije kripto savjet, zašto ja mislim da ću na ovom projektu zaraditi lijepe novce. Možda već sutra, preko sutra, možda za tjedan dana, možda za dva mjeseca, vidjet ćemo, ali zašto ja mislim da ovaj projekt ima potencijal da raste opako. Isto tako prije nego što nastavimo dalje zamolit ću vas od srca da pomognete i meni i sebi sa jednim lajkom like jer tako ćete YouTube-ovom algoritmu dati do znanja da vas zanima kripto sadržaj, kripto teme i kripto valute i YouTube će vam pronalaziti više i drugih autora i drugih kreatora tako i kad gledate druge kreatore koji obrađuju kripto valute i kripto teme dajte tim ljudima lajk, like. puno ćete pomoći cijeloj kripto zajednici. Moram napomenuti još dvije stvari prije nego što se prebacimo na ostalo to je da je u toku velika nagradna igra za sve gledatelje mog kanala. U ovom trenutku se skupilo 660 eura već i još 36 dana traje ova nagradna igra. To znači da svaki od vas koji sudjeluje u ovoj nagradnoj igri dobije 20 eura. 20 eura svatko dobije i u ovaj pot ide još 10 eura i ovo se nakuplja i kad zaključimo nagradnu igru naš cilj je 10.000 eura da se skupi. Uh, kad ovo sve zaključimo, izvući ćemo nekoga od vas i netko od vas će dobiti ovaj iznos koji se skupi. Ja vjerujem da će ova crta biti skroz vama puno duža i da će se skupiti puno, puno toga. Ovdje vam želim još pokazati do ovoga ponedjeljka imate Black Friday akciju, traje nekoliko dana, Ledger novčanik 30 dolara ćete dobiti u Bitcoinu, to je poklon za sve vas koji želite imati eksterni volet, za sve vas koji želite čuvati svoje kriptovalute kod sebe na sigurnom, a ne na mjenjačnicama tako da link za sudjelovanje u nagradnoj igri je u opisu videa, link za Ledger ko si želi kupiti je u opisu videa. I još jedna stvar, ovaj projekt se nalazi isključivo na jednoj mjenjašnici u ovom trenutku, to je Gate.io. Ako nemate Gate.io, stavljam vam link dolje. Prije 2-3 dana sam ja snimio video da povlačim sras, sva sredstva sa Gate.io, da se mičem sa te mjenjašnice, maknuo sam se, mislio sam da se više nikad neću vratiti na nju i sada ovaj projekt, kad sam ga našao, vidim isključivo na Gate.io mjenjašnici. I ja kažem ništa, opet moramo na GateIO da se ovo odradi, neće valja mjenjačnica propasti u sljedećih par mjeseci. Šalim se, neće. Uglavnom link za GateIO vam je dolje, a sada se bacamo na projekt. Ostanite do kraja da dobro povežete sliku da vidite koji su to moji razlozi i zašto sam danas prebacio prvo 4000 dolara na umjenjačnicu pa 5000 dolara zašto sam uložio 9000 dolara u ovaj projekt. Kako ja ono kažem u uvodu par sekundi na kraju uvod bude duži od videa. Šalim se, idemo sad na video. Sad kad vidite o čemu se radi, nemojte izaći ispred nas je vatrani vatrani je službeni token hrvatske nogometne reprezentacije Tokem prema kojem sam ja bio recimo nastrojen malo negativno kad je priča krenula u onom videu, mislim da je to bio sjećan ili veljača, veljača tako nešto ove godine, drugi mjesec ove godine, puno toga tu meni nije štimalo i stvarno očekivao sam da će se priča razvijati, da će pre-sale eksplodirati, da će ljudi poludjeti za ovim projektom, međutim nije se dogodilo tada gotovo ništa i to nas vraća do danas Idealan trenutak, zašto idealan trenutak, idemo malo u povijest, idemo korak dva unatrag prije nego što vam kažem što se ovdje događa, što se dogodilo i gdje bi moglo ići. Ovdje imamo 21. vidite ovdje lijevo ispod, ispod ove riječi open, 20. siječnja 2022. godine na engleskom jeziku, znači na službenoj stranici Hrvatskog nogometnog saveza obavijestili su sve ljude u tom trenutku da je pre-sale u toku, pre-sale. 10% popusta su davali na pre znači cijena je bila 1 dolar i mogli ste dobiti za 0,9 dolara, znači vatreni token. Zapamtite ovu cijenu, 0,9. Minimalno je bio ulog, minimalna kupovina 500 dolara. I tu su ljudi kupovali, po nekim medijskim nadpisima skupilo se oko par stotina tisuća dolara investicija u ovaj projekt, možda je više, možda je manje, zaista sada ne znam točno. I onda nekoliko dana kasnije ovdje imamo, gdje je datum, ovdje negdje mora biti, evo ga, treći drugoga, Treći drugoga znači objavljeno je nakon iznimno velikog interesa i uspješno završene predprodaje. Od danas je službeno otvorena javna prodaja što se tada dogodilo tada je cijena bila znači 1 dolar u otvorenoj prodaji i minimalno 25 dolara ili 165 kuna pričat ćemo dalje u dolarima minimalno jedan dolar vam je trebalo ako želite znači u regularnoj prodaji preko ove njihove aplikacije i tako dalje, jer još ga nije bilo na mjenjačnicama, da vi možete ovo kupiti. Prošli su mjeseci, prošao je drugi mjesec, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti, deseti. Devet mjeseci je prošlo i doslovno s ovim projektom se apsolutno ništa nije događalo u ovih devet mjeseci. Ja sam prije par dana pričao malo, spominjali smo Argentina token, pa Portugal, pa ovaj, pa onaj, pa što ako Messi ode u koji klub, pa pa sad se pojavila glasna da će Messi možda u Arsenal, pa sam ja kažem danas idem pogledati Arsenal token kako stoji i, i, sjetim se, ma čekaj malo, što je s onim tokenom od Hrvatskog nogometnog saveza, što je sa vatreni? Ja danas odem i ne mogu vjerovati, prije dva dana, prije dva dana je priča krenula, prije dva dana velika vijest koju vi ne znate, koju niko živ ne zna jer još nigdje nije objavljena doslovno, osim malo negdje sramežljivo. Oni su izašli na gate i mjenjačnicu. Token vatreni. Dan prije utakmice reprezentacije. Hrvatska je kiksala za cijenu. Idealno za sve vas koji želite ući. 0-0. nisu, nisu pali golovi, nije Hrvatska razvalila 5-0 i da je cijela priča išla u nebo pa da se objavi vijest o tokenu pa pumpanje pa pozitiva. Ne, ovo je idealan trenutak. Idealan trenutak za vas, možda za, za, za njih nije. Zašto je idealan trenutak? Odigrali su nerješeno, nema euforije toliko velike, tek je prva utakmica na svjetskom prvenstvu. Mediji u Hrvatskoj su izrazito nenaklonjeni prema kriptovalutama. Jako su nastrojeni na kriptovalute. 99% svih članaka u Hrvatskoj su negativni prema kriptovalutama i sad je teško i plasirati PR članak. Teško je sad neki mediji platiti koliko košta neki PR članak da se to napravi, da se malo radi hype. Kako raditi hype? ako svi pričaju da su u kriptovalute prevara. I ti ovamo izađeš na mjenjačnicu GTO i dogodi se ovo. Dogodi se ovo, ljudi moji. Mi smo ovdje na cijeni, evo ga, od 1 dolar. Ova ovdje linija, to vam je 1 dolar cijena. Ovo je cijena po kojoj su kupovali svi nakon pre -a, a ovo je 0.90, ovo je cijena po kojoj su kupovali svi u pre da li bi vi da ste kupovali u pre -u neki projekt za koji vjerujete dugoročno da će napraviti velike stvari, prodavali po 80 centi, 70 centi, 65 centi, 60, 55, 50, skroz do dolje, danas u jednom trenutku je cijena bila oko 20 centi. Da li bi vi prodavali? Ja mislim da ne bi. Zašto su se događale ove prodaje? Vjerojatno je neko bio plaćen možda u tokenima, možda je e, GTO, mjenjašnica plaćena u tokenima pa su oni prodavali pa su oni nešto odradili. Ovdje je ukupan volumen trgovine u prvom danu po ovome što ovdje vidimo 261 tisuća dolara samo. Znači kad neki klinci naprave neku šitaru i daju joj ime to the moon, e, nemam pojma, evo ovaj marker, marker the moon, oni imaju po par miliona, par miliona volumen trgovine. Ovdje u drugom danu Nikakav volumen, opet 80-90 tisuća dolara i ovdje je danas u trećem danu 60 tisuća dolara. Ukupan volumen kupovina, prodaja, ukupan volumen trgovine. Znači, za ovaj projekt niko živ ne zna, niko živ ga ne kupuje, niko živ ga ne prodaje jer je tek krenulo doslovno ispod radara. Idemo dalje, jeste spremni za dalje? Ajmo otići na CoinGecko. CoinGecko ga je stavio svaka čast CoinGecku i ovdje možete vidjeti jedan lijepi rast piše da je krenuo sa 0,25 Coin Gecko je nam je, ili nam je Coin Gecko zataškao, ili neka greška, ili je Coin Gecko stavio od dana kad je kod njih, pa od tog dana da se broji. Nije krenuo od 0.25 i ovo može biti za, jedan bolje optimistični pregled kad neko vidi, kad kaže, u vidi gdje je krenulo, idemo sada, ide jako, ide gore, ide td. Nije krenuo sa 0.25, treba znati, prisel je bio po i svi ti ljudi su sad u ovom trenutku skoro trostruko u minusu i svi koji su ušli u onom sejlu po 1 dolar su otprilike trostruko dolje. I ti ljudi nemaju interes da prodaju nemaju interes da prodaju, to je moje osobno mišljenje i mislim da su sve ove prodaje koje su se dogodile bile totalno s nekim drugim namjerama, da su to neki drugi ljudi prodavali, ljudi koji su možda dobili neke tokene ili je HNS prodavao. Ili... Nama je to sad i nebitno. Koji ih je prodavao, zašto i kako? Nama je bitno ova cijena od 0,32 sada, da li je dobra cijena ili nije dobra cijena. Idemo dalje, to je ta vijez znači na token.hns.hr uh, znači na službenim stranicama Hrvatskog nogometnog saveza, oni su se ponosno pohvalili da su listani na GTO. I ovo je velika vijest. Idemo dalje. Ono što mene sada zanima dalje je što možemo očekivati. Možemo očekivati da Hrvatska igra proti Kanade ovu nedjelju. Pobjeda, odlično, pozitiva, pozitivne vibre, nerješeno poraz, sva što se može događati. Imamo Hrvatska, Belgija u četvrtak, prvi 12. Belgija je veliki, velika, velika reprezentacija u velikoj su formi. Ovdje isto svašta može biti. Poraz može usmjeriti cijenu još malo dolje. Pobjeda može ovdje usmjeriti cijenu malo gore, ali to je sve kratkoročno. Zašto mislim dugoročno? Zašto mislim dugoročno za ovaj projekt da, mu, da će mu cvasti ruže? Idemo pogledati primjer Portugala. Pogledajte Portugal. Od 1 dolar ovdje, 1,1, njemu je cijena ovdje pala na 0,35. Znači, priča je skoro slična kao i ova priča o vatrenom tokenu. Znači, ovdje je išao sa 1.1 na 0.35, a naš je išao sa 1 na 0.3233. Znači, ojme, majko, panika, svi su trostruko u minusu, svi su izgubili novce i tako dalje. Međutim, ajmo mi, ajmo mi pogledati što se događalo nakon ove ovdje točke. Ajmo pogledati što se događalo sa Portugalom kad je neko ovdje kupovao na 0.30. Pa cijena mu je išla gore na 6 dolara i to u dva navrata, ovaj ovdje prvi veliki all time high, 5 dolara, pa 6 pa ovdje su svi ljudi uzeli ozbiljne, ozbiljne novce. I to je primjer Portugala. Idemo pogledati Argentinu koju, koju često spominjemo, znači, Argentina, futbal, evo ga, ovo je njihov službeni, jao kako izgleda tragično, pogledajte ovo, svi su izgubili novce. Međutim, kad stavimo na all, pogledajte ovo, oni su krenuli sa 4, 4 3 nakon znači nakon nekoliko mjeseci ovdje jedan veliki pad 0,55 međutim puta 14 puta 15 su mnogi uzeli na ovom projektu dugoročno kad kažem dugoročno ne mislim na 10 godina nego mje, o mjesecima pričam i sad se vraćamo na trag, opet, naravno ovdje na koji market kapu, ovdje kad upišete vatrani token Hrvatska bla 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 ne postoji još, znači on je tek prije dva dana se pojavio na prvoj mjenjašnici i on doslovno ne postoji. Vi ovdje kad, evo mi smo sad na Argentina, na njihovom, mi ovdje pričamo o market kapu od 19 miliona, 19 miliona dolara. Kad kliknemo market, pogledajte na koliko su oni mjenjašnica, milijuni dolara. Ovdje kad idemo pogledati vatrani token, sramežljivo kažem vam prvi dan 260 tisuća volumen trgovine, drugi, znači po meni, po meni osobno, GTO, vatrani token, nešto sitno, ko ima volje, ko želi uzeti neki profit, ko misli da su ovi parametri dovoljni da to očekuje, da donese odluku za sebe. Napravite svoj research. Dobro istražite ovaj projekt. Ja i dalje ne znam uh, ko drži većinu tokena. Ja i dalje ne znam uh, kako, tok, kako im tokenomija funkcionira. Ja i dalje ne znam neke stvari koje bi volio znati kao investitor, kao ulagač u kriptovalute. I puno toga od onog mog prvog videa s početka godine i dalje stoji. Puno toga mi je i dalje velom tajne oko ovoga projekta i to je ok, svaki projekt određuje svoj put u kojem pravcu želi ići i kako se razvijati. Međutim, po ovoj cijeni, mislim danas je četvrtak, sutra je službeno Black Friday, međutim, ja mislim da je token vatreni od Hrvatskog nogometnog saveza u trenucima kad nitko živ za njega ne zna da postoji u zajednici. možemo to slobodno tako reći, koliko god nam neko uvjerava nas da, da je to priča koja postoji nije istina. Jedan od najvećih brendova na svijetu, nogometa, finalist prošlog svjetskog prvenstva, reprezentacija koja ostavila, ga, ostavila traga, bez obzira pratili vi nju ili ne, navijali vi za nju ili ne. Reprezentacija koja je, šuker, brend. Da, reprezentacija je brend. Jedan ovakav brend će tek sada biti pokazan svijetu. Ovo je lijek za... Vat, token vatrani, po mojoj procjeni, je u ovom trenutku lijek za sidu koji stoji u ladici. I ljudi umiru od sida, niko ne zna za lijek. Ova priča, po ovim cijenama, ne želim hajpati, vi znate moju politiku, ako pratite, znači, mene ne zanimate The Moon, znači, 0.32 na 0.60, vjerojatno, čao, bao, doviđenja, i to je to. Da li ćete ga vi čekati na 1 dolar? Investitori koji su ga kupovali na 1 dolar, oni ga moraju čekati, barem da budu na nuli. Investitori u priselu na 0,90. Moraju ga oni čekati, barem da budu na nuli. Što će donijeti budućnost? Banka? Banka će vam dati 2-3% na štednju. Mi ovdje pričamo o puta, 2 puta, 3 u bliskoj budućnosti možda. Razmislite što ćete. A ja vam obećavam, opet kad nanjušim neku ovakvu priliku, i tada ću staviti video samo za članove, ne objavljujem puno videa za članove, međutim potrudit ću se da ovakva videa uvijek par sati, prednosti imaju samo članovi. To je jedna moja velika zahvala vama na podršci, na povjerenju. iako nekad i znate sami bit će dovoljno da mi date samo jedan like ispod videa, da pogledate do kraja i bit će dovoljno. Da li ćete vi sad otići na Gatio? da li ćete vi kupiti ovaj projekt, ipak neka bude vaša odluka, ja vas ne želim savjetovati, jer iskreno ništa na ovom kanalu nije financijski savjet, nije kripto savjet. Vi napravite vaš vlastiti research i naravno ono što vas ja mogu pozvati je da se pridružite našoj nagradnoj igri. Neko će dobiti lijepu nagradu i ako nemate ledger potražite link u opisu videa i vidimo se uskoro.